I evo što mi je donijelo vrijeme, još jedan trag ovdje na dlan. Otvoren prozor, tu kraj mene, nosi nove mirise. Za nama nema tragova kada cijeli su putem bili iznad zemlje. U ovom svijetu magova, magova. Rasplesana Bogovićev rasplesan studio na Prisavlju. Taj pokret nam se sviđa. Eto ti odgovor na pitanje zašto je život lijep onog s početka maja. Lijepo je ovim gledateljima u Bogovićevoj. Čujem da su redovito. Redovito su tu, prate nas. A redovito pratite i našu emisiju. Gledajte nas opet u ponedjeljak u 13:15. Hvala što ste bili s nama. I Nevena. Lijep pozdrav. Držim ti fige na cenera. E, da, da. Možemo nastaviti. Tvoje lice me promijenilo. Je nestao, tvoje lice me promijenilo. Ljubav je nestala za dan, vidjela sam, ja znam, tvoje lice me promijenilo. I čitav svijet za koji znam, kao sam, je nestao. Tvoje lice me promijenilo. Tvoje lice se promijenilo. Tvoje lice me promijenilo.